Na redu poštovana kolegica Ermina Lekaj Prljaskaj i koja postavlja pitanje Tomislavu Ćoriću, ministru gospodarstva i održivog razvoja. Izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedniče Vlade, poštovani ministrice i ministri. Kao što je poznato u RH i to uglavnom u Primorju radi nekoliko tisuća obrtnika sezonaca. Oni u svom sezonskom obrtu, uglavnom u ugostiteljstvu i turizmu, rade do 9 mjeseci godišnje kao samozaposlene osobe. A kroz cijelo to vrijeme su aktivni osiguranici i obveznici plaćanja mirovinskog i zdravstvenog osiguranja. Zahvaljujući dobrim dijelom i angažmanu Hrvatske obrtničke komore, sezonski obrti su uključeni u potpore za očuvanje radnih mjesta od mjeseca travnja pa nadalje. Time je omogućena isplata novčane pomoći za otprilike 7.500 obrtnika, što je ujedno i doprinijelo očuvanju radnih mjesta. Poštovani ministre, moje zastupničko pitanje odnosi se na daljnju sudbinu obrtnika sezonaca, te vas molim da mi odgovorite koje mjere Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja planira poduzeti dalje i da li to radi u koordinaciji s drugim institucijama ili samostalno? Hvala lijepa. Izvolite odgovor. Da. Poštovana zastupnice Lekaj Prljaskaj, hvala na vašem pitanju. Dakle, što se tiče mjera za pomoć gospodarstvu, one su kontinuirano provode u koordinaciji svih ekonomskih resora Vlade RH, u ovom konkretnom slučaju Ministarstva gospodarstva s jedne strane i naravno Ministarstva rada s druge strane. Sezonci, obrtnici odnosno obrtnici sezonci kao i druge skupine poduzetnika u RH obuhvaćeni su mjerama za očuvanje radnih mjesta koje podrazumijevaju, kao što znate, subvencioniranje dijela plaće, u njihovom slučaju do 2.000 kuna s jedne strane i s druge strane mjerama za očuvanje radnih mjesta kroz povećanje likvidnosti gospodarskih subjekata, u konkretnom slučaju obrtnika. Što se tiče ovih kreditnih linija, one su dostupne kod HAMAG BICRA. Te kreditne linije kao takve podrazumijevaju kredite odnosno kreditne aranžmane od vrijednosti od 1.000 do 25.000 EUR-a koje zapravo upravo omogućuju namirenje likvidnosti i opstanak u ovim nezgodnim vremenima, posebice u kontekstu činjenice da se referirate na sezonce koji se nalaze u primorskom dijelu Hrvatske, dakle u pravilu rade tijekom turističke sezone u turističkoj djelatnosti odnosno ugostiteljstvu. Za obrtnike koji su prije krize imali kreditne linije odnosno koristili kreditne linije, početkom krize aranžiran je moratorij do kraja ove godine. Ono što ćemo učiniti u Ministarstvu gospodarstva u narednom razdoblju zapravo je produljenje mjera, kao što znate, i ta odluka je donesena na razini Vlade prije nekoliko tjedana. S jedne strane mjere za očuvanje radnih mjesta i subvencioniranje plaća, s druge strane isto tako intenzivnije kreditiranje gospodarskih subjekata pa i obrtnika. HAMAG-u je prije nekoliko tjedana na to ime doznačeno dodatnih milijardu kuna upravo za COVID-19 kredite, u tom smjeru ćemo ići i za nove godine, naravno u narednoj fazi. Dakle, logika je vrlo jednostavna i s tim ću završiti. S jedne strane radimo na tome da se očuvaju radna mjesta kroz sufinanciranje plaća, a s druge strane radimo na tome da svi trgovački subjekti koji za to imaju potrebu dođu do likvidnosti kroz kreditne linije, u ovom slučaju HAMAG BICRA, u slučajevima većih kompanija, naravno Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Hvala vam lijepo. Izvolite očitovanje. Poštovani ministre, zahvaljujem na vašem odgovoru i nadam se da će se ove mjere koje ste rekli implementirati u razumnom i primjerenom roku. Ujedno nadam se da ove mjere koje su poduzete u cilju prevladavanja trenutne krize istovremeno su i jedina garancija za uspješni oporavak i razvoj našeg gospodarstva. Još jednom vam se zahvaljujem.